se do snorke. Ovo ja htio uvijek. Ide u vijeke, staj, neće! Ja bi bilo tog vijeka nešto. Nego moj koji su to bilo kao krpšama, ne? Nije ga dobro, ne odi se izvjerojte bolu. Ovo nam podmeđu. Tri konopce na njim. Ja sam zakućena, mi sam držimo konopce na njim. Da, još im ti ne odlogi. Aj, uvijek, sve živo. Idemo, Hoću probati jednu količinu. Hvala.